Nakon Marka Pola i vremena Republike, krajnji jug opet se zbližava s dalekom Kinom. Naravno, kroz gospodarsku suradnju, ovaj put na projektu Pelješkog mosta. Premijer nije krio zadovoljstvo. Mislim da smo svi svjesni koliko je bitno izgraditi ovaj most, povezati Komarnu i Brijestu i na taj način praktički uključiti i Pelješac i cijeli jug Hrvatske u infrastrukturnu mrežu naših autocesta, jer će praktički autocesta biti na čvoru Pelješac. S te strane rješavamo dugoročno strateško pitanje cestovnog povezivanja juga Hrvatske sa ostatkom zemlje. Naravno, ovaj projekt treba gledati i kroz prizmu članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Ako će nešto ostati upamćeno dugoročno od ovog višegodišnjeg financijskog okvira, onda će ostati ovih 357 milijuna eura bespovratnih sredstava za financiranje ovoga projekta. Generacije iza nas će se sjećati da ovaj most napravljen kao strateški projekt baš u vrijeme prvih par godina našega članstva u Europskoj uniji. Ovaj je most sagrađen po dakako najvišim stručnim kriterijima, ali sagrađen i sa punim uvažavanjem naše susjedne Bosne i Hercegovine. 55 metara visine omogućuje plovni put koji funkciju luke u Neumu omogućuje na najkvalitetniji mogući način, dopuštajući time sva prava koja Bosna i Hercegovina ima i na bilo koji način ne ulazi u pitanja graničnog uređenja između dvije zemlje. Pelješki most posebno je bitan za dio žitelja krajnjeg juga, koji su ovu 2018. godinu dočekali odsječeni od ostatka države kojoj administrativno pripadaju. Za našu Dubrovačko-neretvansku županiju on osim prometne povezanosti znači i snažan poticaj gospodarskom razvoju cijele županije, a posebno Pelješca, Korčule, Mljeta, Lastova. S ove lokalne razine pređimo na onu međunarodnu. Ovaj projekt novi je korak u odnosima Hrvatske i Narodne Republike Kine. My view, we are witnessing. Iz mog kuta svjedoci smo posebnog trenutka u odnosima Kine i Hrvatske, ne samo zbog Pelješkog mosta koji je najveći projekt u suradnji dviju zemalja, već smo svjedoci novog poglavlja u odnosima naših zemalja. Projekt Pelješkog mosta pokazuje visoku razinu političkog povjerenja i predstavlja kamen temeljac procesa stvaranja strateškog partnerstva u bližoj budućnosti. Ipak vrijedi napomenuti kako je rok za izgradnju blizu, a vrijeme ne čeka nikoga.